Best for Soil – anaerobna dezinsekcija tla, praktične informacije. Što je to i kako to možete primijeniti? AST – korak po korak. Pozdrav, ja sam Lindert, znanstvenik sa sveučilišta Wageningen u Nizozemskoj. Želim vas informirati o metodi anaerobne dezinsekcije tla, ili kratko zvano AST. U drugom Best for Soil videu daću vam informacije o prednostima i nedostacima ASD-a. Što je ASD? Izraz ASD znači anaerobna dezinsekcija tla. To je metoda koja stvara privremene ograničene anaerobne uvjete u gornjem sloju tla. Većina patogena i nematoda nije u stanju preživjeti te uvjete i zato nestanu. ASD metoda razvijena je u Nizozemskoj Japanu na temelju promatranja tla koja su bila preplavljena i poplavljena duže vrijeme, te manje zarađena urođenim patogenima ili nematodama tla. Taj učinak objašnjen nedostatkom kisika u tim tlima. ASD je način stvaranja anaerobnih uvjeta na umjetan način, dakle i u područjima koja nisu bila preplavljena. ASD je primjena jedne tone svježeg biljnog materijala poput trave ili zelenog gnojiva po hektaru na 1 cm dubine tla. Često se 40 tona po hektaru ugrađuje u dubinu tla od 40 cm. Tlo treba biti mokro ili vlažno. Površine u ravnini s vifom. Ovisno o ciljanim organizmima, proces bi trebao trajati najmanje 6 tjedana. U osnovi, svaki izvor svježeg biljnog materijala dolazi u obzir. To može biti svježa pokošena trava ili ostaci tek ubranog kupusa. Preduvjet je da je svjež. Dakle, bez slame, mulja ili komposta. Rezultati su najbolji na pjeskovitom tlu. Rezultati na glinenom tlu su varijabilniji. U ASD ne sudjeluju glukozinolati. Na raspolaganju su posebni proizvodi koji zamjenjuju sadni materijal kako bi se postigli pouzdaniji rezultati posebno na težim tlima. Dobra raspodjela organskog materijala u prvih 20 do 40 cm tla vrlo je važna. Što je materijal manje usitnjen, lakše će ga supstrat kolonizirati bakterijama i brže će se isprazniti kisik. Vlažnost tla bi trebala postići kapacitet polja za najaktivniju eksploziju života tla konzumiranjem organske tvari i upotrebom kisika. Gotovo nepropusni film VIF koristi se za sprečavanje priliva kisika. Život tla koristi sav kisik. Zbog toga ova bakterija koja je aktivna u anaerobnim uvjetima jako se razmnožava i preuzima život tla. Ona proizvodi sve vrste otrovnih komponenti, na primjer promjenjive masne kiseline koje kontroliraju mnoge parazite i bolesti. Kada se pojave rupe, na primjer koje su napravile ptice, treba ih što prije zatvoriti. Iako nije najlakša metoda, to je metoda s mogućnostima. Molimo vas, pogledajte video 3 kako biste saznali više informacija o toj učinkovitosti kao i o drugim prednostima, ali i nedostacima.